zašto djeca nakon osnovne škole odlaze iz Kupresa. Većina njih odlazi u veće gradove gdje imaju veću mogućnost izbora. Ima mnogo mojih poznanika koji su otišli jer su znali ako ostanu da će ih ono bezobrazno društvo povući sebi i da će se tada odati raznim porocima. Većina djece odlazi i zbog školovanja, jer djeca koja žele neku školu koju nema u Kupresu prisiljena su ići u druge gradove. Ako se ovako nastavi, za 10 godina neće biti mnogo djece u Kupresu.